Istarski maslinari okupili su se u Vodnjanu kako bi posjetiteljima predstavili ovogodišnja mlada maslinova ulja. Manifestacija Istra Virgin privukla je u Vodnjan brojne ljubitelje maslinova ulja. Osim što nam je cilj da se ovdje Istrijani, Hrvati i sve susjedne nacije opskrbe maslinovim uljem za cijelu sezonu, upgradeali smo program na način da pružimo izlagačima, maslinarima poslovne susrete. Organizirali smo konferenciju napravljenu na način da se predstavimo međunarodnim reprezentorima Austrije, Njemačke, Italije, njihovih natjecanja, njihovih gastroplatformi. Predstavili smo im istarsku proizvodnju, sorte, aroma, profil ulja. Onda su oni sami međusobno kušali naša nova maslinova ulja i sjeli s maslinarima na okruglom stolu i pričali o inovacijama, o mogućnostima plasmana, o svim idejama i prijedlozima koje su nam mogli dati, tako da je to bilo druženje, interaktivno. To je nešto što želimo raditi u buduće i samo ćemo povećavati broj međunarodnih gostiju, da pozicioniramo Istru kao regiju vrhunskog ulja, a onda i Hrvatsku. Evo, htjeli smo dati Istra Virginu sve više jedan internacionalni prizvuk u smislu da, evo, ove godine došli su nam stvarno najveći i najeminentni stručnjaci iz područja maslinovog ulja, Marija Paula Gabusi iz Leone d'Oro, zatim Matija Brčuli, predsjednik Il Magnifica, Emiliano Gađi iz EcoQ Cluba, došli su nam tu i brojni strani novinari iz Austrije, Bajeri od Singapura, Nizozemske i tako dalje. Htjeli smo petak posvetiti puno više nekako kao jedan business day B2B, gdje smo uz brojne tastinge svježih istarskih naravno ulja htjeli pokazati sve prednosti i eventualne nedostatke i dobiti sugestije od stručnjaka kako biti bolje i kako se bolje brendirati na tržištu. Uz to, naravno, bogat program, pun masterklasova sa najboljim hrvatskim kuharima, slastičarima, čokolatijima, barmenima, tako da 3 dana vrlo ispunjena bogatim programom na, evo, što višem nivou možemo. I mislim da je to nekakav put kojim želimo nastaviti, svake godine podizati tu ljestvicu još više, dovoditi redovito ovako eminentne stručnjake koji će nam znat ukazati na nekakve prednosti možda za koje još sami nismo saznali. Ovo nije samo sajam ulja na kojem se naši maslinari mogu predstaviti, nego upravo mjesto promocije svih maslinovog ulja kako u Istri, tako i u Hrvatskoj. Ovo je najveća manifestacija u našoj županiji, jedna od najznačajnijih u Republici Hrvatskoj i vjerujemo da ona doprinosi značaju maslinovog ulja koje se proizvodi i u županiji i u cijeloj našoj Republici. Ono što je važno reći da nakon prve faze u županiji kada smo dijelili sadnice maslina, kada smo povećavali broj maslina, one sada dolaze u puni rod, povećava se količina maslinovog ulja, naravno i tehnologija se promijenila i to ulje koje se danas puno, vrijeme berbe je pomaknuto, samo čuvanje ulja, prerada, broj uljara je povećan i danas imamo, kako svi znamo reći, najbolje maslinovo ulje na svijetu i ovakve manifestacije upravo doprinose tome da osvijestimo naše potrošače da je to upravo tako najbolje maslinovo ulje i da se zaštićenom oznakom izvornosti koja je dobivena na nivou Europske unije garantira da su sve faze proizvodnje ovdje u Istri i da je to maslinovo ulje izvorno i da svaki kupac može kušati ono što se kod nas proizvodi. U Vodnjan su stigli poznati stručnjaci za maslinovo ulje koji su održali vođene degustacije i sudjelovali u okruglom stolu s maslinarima. I'm so happy and proud to be in Istria again because I'm in love with this area and the olive oils that come from here. I come here all the time, I take back to Tuscany where I come from, a big inspirations. Because actually the investment and how the olive oil, its quality, how it's grown in this area, it's very interesting for the others. Because actually what you can find here, it's a very fresh, green olive oil that many other places have to develop. I love the aromas, I love the freshness, and I'm thinking that it's grow up so fast. And for the future, I owned an award. It's called Il Magnifico, and I'm quite sure that in a few time, the next Magnifico can come from Istria.
My name is Maria Paola Gabusi. I'm a panel leader and I'm a professional olive oil taster. Indeed, I rule and organize Leone d'Oro International, that is an international competition of extra virgin olive oil. Istria, I think, in this moment, it's really in the moment in which you have to take a decision. There is still some traditional way to make the oil that is going to disappear because that's not the road. So, but many others are in the correct way and they have to keep the other with them because of high quality, there will be never enough. If we are able to make a culture of olive oil and we are making to explain the people how is good and healthy and how emotion can give a good olive oil, everyone will deserve to have it and there won't be enough. So if it's a small country that don't make a huge production, let's go to the top. That's the way. And I think Istria is in the correct direction because I saw many people, and not even young people, that start to think in the correct way. And the correct way is to let behind the tradition and go ahead. The way to make oil is the same since 60,000 years. But small details are changed and we have to study that one. In the mill, the time, the temperature, the oxygen, it's important. Istra Virgin vrlo je važno mjesto za promociju vrhunskih maslinovih ulja, poznatih maslinara, maslinarskih udruga, ali i onih koji su svoju proizvodnju tek podigli na višu razinu. Prije 17 godina bilo je bitno ljude naučiti šta je to mlado ulje i da ga treba trošiti, a danas je vrijeme da su proizvođači su narasli, količine su sve veće i treba se otvarati novim tržištima. Tako da mi kao gospodarstvo toga radimo već dugi niz godina na tome i prisutni smo već u više od 23 zemlje diljem svijeta, što nam omogućava da naš proizvod plasiramo po nekoj normalnoj cijeni od koje možemo normalno živjeti i da nemamo problema sa prodajom. Oni koji su smatrali da će moći uvijek ulje prodati samo doma i da će sve biti uvijek u redu, možda u godinama kad je previše ulja kao lani, recimo, se pokazalo da to nije najbolja odluka, tako da sigurno udruživanje, stvaranje većih brendova, većih količina ulja i nastup na svjetskom tržištu, put je istarskog ulja sigurno jer imamo vrhunsku kvalitetu i treba je prezentirati i vani. Udruga poljoprivrednika Agromladice Ližnjan već više od 10 godina sudjeluje na danima mladog maslinovog ulja u Vodnjanu. Cilj nam je prvenstveno prezentirati ulja maslinara sa područja općine Ližnjan, obzirom na veliki broj posađenih maslina u općini Ližnjan. Ovdje imamo priliku zapravo naši maslinari da pohađaju razne edukacije koje su organizirane, koje su veoma značajne za daljnji razvoj maslinarstva na području općine Ližnjan. Zatim naši maslinari mogu imati razne poslovne susrete, a sve u cilju unapređenja njihovih OPG-a i podizanje oni koji već imaju da zadrže kvalitetu maslinovog ulja, a oni koji nisu baš zadovoljni sa svojom kvalitetom da je i dalje podignu. Međunarodni susreti sa razno raznim stručnjacima omogućuje nam upravo boravak na ovakvim smotrama. Pogotovo je to važno za mlade maslinare da se uključe svi oni koji vide budućnost u svom maslinarstvu na svojim OPG-ovima. Dolazimo iz Bajkini, to je selo blizu Viđenade. Sada imamo trenutno 5 etiketa, 2000 maslina. Mi prodajemo, možda na kućnom pragu, prodajemo svojih 30% proizvoda. Drugo, prodajemo nešto po Istri, a kako smo sad napravili novi redizajn etiketa, nove etikete, moram pohvaliti da smo se probili na dva tržišta, u Švicarsku i u Nizozemsku. I tamo vidimo neku budućnost, znači jer maslinovo ulje u Istri ga je počelo biti teško prodat, jer ga je prezasićeno, znači mi vidimo jedinu opciju, znači na neko evropsko tržište. Mi smo OPG Ristić Walter, dolazimo iz Vodnjana, obrađujemo 10 hektara maslinika, otprilike nešto manje od 3000 komada.
Imamo tri sorte, sve radimo monosortno. Ove godine smo prvi put ovdje na sajmu. Evo, također ove godine smo krenuli sa brendom, do sad smo to sve uspjeli prodavati na kućnom pragu, bez brenda. Morali smo se odlučiti na brend. Sami smo uložili, odnosno uložili, sami smo izradili dizajn etikete i samog loga. Morali smo krenuti u tom smjeru da količine koje trenutno imamo možemo prodati stranim kupcima, ne domaćima. Pa razlog zašto smo se odlučili za brand je taj da se orijentiramo na vanjsko tržište. Zbog toga samim time u planu je izrada kušaonice, također nekakve vođene ture i slično. Morali smo tako jer je na domaćem tržištu je dosta to zasićeno. Po restoranima, vinotekama i tako dalje isto je jedno zasićenje, ali nekako se progurati na vanjsko tržište svakako je dobro za nas. Istarski maslinari prate svjetske trendove, a kvaliteta maslinova ulja nije upitna, što dokazuju i brojna priznanja i medalje kojim se redovito kite istarski maslinari i uljari. A evo već i 8. godinu za redom, Istra se može pohvaliti titulom najbolje maslinarske regije u svijetu. Pa prije 20 lit smo govorili o ranoj berbi, o nekim novim tehnologijama koje su se uvodile u taj segment, a zadnjih 10 godina se sigurno dela puno na novim tehnologijama u samoj ekstrakciji ulja. Recimo temperature su sve višlje u samoj berbi, početak 10. mjeseca bude jako topli, ulaz maslinovog ulja zna biti preko 30 stupnjeva, pa tako recimo bez hlađenja, bez novih tehnologija koje smo mi instalirali u našoj uljari ne bi bilo moguće proizvesti ulja koja su na svjetskoj razini. Tako da i drugi proizvođači mislim da prate taj trend i da novim tehnologijama možemo napraviti stvarno jedan iskorak i zadržati ulje na onoj poziciji gdje je bilo, to je na samom vrhu svijeta. Maslinarstvo u Istri već nekoliko godina za redom ima tendenciju prema tome da se razvija ka oleoturizmu i da se nudi uz sam proizvod i cjelokupan doživljaj samom klijentu. Mi kao regija ne možemo velikim proizvođačima maslinovog ulja nikako konkurirati po količinama, ali zato možemo po kvaliteti i možemo to zajedno sa našom regijom Istarskom, koja je turistički jako, jako posjećena i poznata ulja, lijepo komponirati u jednu priču i stvoriti jedan cjelokupan doživljaj. Mi smo sve specijalizirani za monosortnu proizvodnju i u našim maslinicima trenutačno imamo kolekciju od preko 50 različitih sorti maslina iz cijeloga svijeta, od čega 9 proizvodimo monosortno i jedan nam je blend. Ono na čemu sada radimo je jedan projekt koji će uključiti izgradnju jednog objekta i omogućiti našim kupcima neke nove doživljaje gdje će se raditi na kombinaciji sa hranom, sa ugošćavanjem, sa specijaliziranim kušanjem maslinovih ulja, predavanja i slični doživljaji na samom masliniku. A kako i ne bi bilo dobro, posebice mlado maslinovo ulje koje je gova manifestacija od... Imamo 40 aktivnih članova koji su raspoređeni u biti diljem Istre. Najviše imamo na sjevernom dijelu, ali počeli su se lagano uključivati u južnom dijelu Istre. Koncepcija je vrlo jednostavna. Znači, pošto mi imamo zemljopisnu oznaku izvornosti Istra, bitno je da su svi maslinici upisani u ARKOD i da posjeduju sorte koje su definirane pravilnikom. Svi zadrugari, znači, daju isključivo plod, svježi plod masline koji se kasnije prerađuje u ovlaštenoj uljari koja mora biti certificirana za ekološku proizvodnju i za zemljopisnu oznaku izvornosti i nakon toga puštamo ulje kroz 5 vrsta. Radimo ono i istarske sorte kao što su buža i istarska bijelica, a imamo i najviše u biti ekološko blend, odnosno mješavinu više sorata. Zadnje vrijeme pristižu nam jako puno zahtjeva za učlanjenje iz razloga što je već opće poznato da je ostalo dosta ulja od prošle godine. Zna se da će kroz 5 do 6 godina biti situacija ne samo zbog jako dobrih uroda, nego jednostavno što će
plasman tih ulja biti sve teži i teži. Znači, mali poljoprivredni proizvođač neće više moći tek tako lako izaći na tržište, osim ako ne se registrira na način koji je propisan određenim pravilnicima i zakonima. Osim edukacije maslinara i uljara, velika se pažnja pridaje edukaciji potrošača maslinova ulja. Tako svake godine posjetitelji imaju priliku kušati maslinovo ulje u oil baru pod stručnim vodstvom senzornih analitičara maslinova ulja. Ima puno zainteresiranih ljudi koji hoće da saznaju čari ulja, kako se kuša ulje, karakteristike ulja, kakva ulja postoje, od najblažega do najjačega, čak intenzivnog ulja previše. Tako da ljudi su bili zadovoljni s našim objašnjenjima. Ove godine smo imali prilike raditi i sa strancima. Čak su stranci došli, hvala Bogu, imamo jednu kolegicu koja govori engleski, koja nam je dobro došla. I oni su bili zainteresirani za to ulje, šta je to, kako mora biti to tako ulje izvikano po cijelom svijetu. I ljudi su kušali to ulje i su mahali s glavom, a stvarno je to dobro. Ko bi rekao da je maslinovo ulje tako dobro? A kako i ne bi bilo dobro, posebice mlado maslinovo ulje koje Gova manifestacija od samog početka i promovira.